Pozdrav, ja sam Nedim Inspektor Matija i danas pred nama imamo Mercedes-Benz Vito Tourer 116 CDI verzija long, znači automatski mjenjač 120 kW i ovaj kombi ima sve što je potrebno, jednu kombiju za prijevoz više putnika ili više robe. Dakle, ovdje iza od opreme bih vam izdvojio stražnju parking kameru, imate zatamljena stražnja stakla i alufelge. Auto smo prošli s uređajem za debljinu laka i ustanovili da je sve u prvom laku, te da ništa nije lakirano. Sad ću vam pokazati, znači sve do 150 mikrona je originalni lak. Evo, još ovdje. Kao što sam rekao, auto ima jako puno mjesta. Evo, iza možete vidjeti koliko je prostrani gepek. Ovdje su izvađena sad treći red sjedala, koje naravno kupac daje uz njega. Stražnje sjedala su preklopna. Ovdje dolje imate punu dimenziju rezervne gume i ako trebate kuku. Iznad stražnje sjedalima imate izofikse za sjedalice ako je potrebno, te kao što sam rekao, zadnja klupa je ovako preklopna, naravno svi dijelovi. Napred iz unutrašnjosti od opreme bi vam izdvojio, imate naravno podizače prednje na struju, te isto pomične električne retrovizore na struju. Sad ću vam pokrenuti auto da vidite kako radi. Auto ima samo 108.000 prijeđenih kilometara, ima navigaciju, ima klima uređaj, start-stop funkciju i ovdje imate modove. Evo, auto ima sport mod, manual mod i comfort mod, znači ovdje su F1 shifteri, imate tempomat. I ovdje su pozicije svjetala, te ručno. To bi bilo to, ja se nadam da se uskoro vidimo na probnoj vožnji, auto možete naći na neostar.com pa se vidimo, javite se, pozdrav!